Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji. Već u prošloj emisiji Put srca najavili smo kako će nekoliko sljedećih emisija biti posvećeno obilježavanju Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, kojeg slavimo 3. prosinca. Samo kao podsjetnik recimo kako ovaj dan ima za cilj poboljšavanje kvalitete života osoba sa invaliditetom, ublažavanje posljedica socijalne isključenosti, kao i senzibiliziranje javnosti na prisutnost osoba sa invaliditetom u zajednici i probleme s kojima se svakodnevno susreću. U povodu ovoga dana većina ustanova i udruga koje rade sa osobama sa invaliditetom ili djecom s teškoćama pripremiti će prigodne programe. U današnjoj emisiji naša gošća će stoga biti Zora Mikulić, predsjednica udruge osoba sa invaliditetom Županije Zapadno-Hercegovačke, i ona će nam reći kako njezina udruga planira obilježiti ovaj za njih važan datum, ali reći će nam i malo više o trenutnim akcijama i aktivnostima udruge koja je osnovana u svibnju 2005. u Širokom Brijegu, sa zadaćom okupljanja svih osoba s invaliditetom na području ove županije, sa zadaćom ustrojavanja baze podataka te zaštitom, zastupanjem i pomoći svim članovima u njihovim potrebama. Ali najprije, Zora, toplo te pozdravljamo i zahvaljujem ti što si se evo opet odazvala biti gošća naše emisije. Hvaljeni si, Marija. Lijepi pozdrav za vas i slušatelje Radio Međugorja. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo s vama razgovarati i biti gost vaše emisije i potruditi se na neki način da prikažemo ovo što radimo, što jesmo udruga osoba s invaliditetom Županije Zapadno-Hercegovačke sa sjedištem u Širokom Brijegu. Pitali ste me koje su aktualnosti postavljene pred udrugu povodom 3. prosinca Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. U našoj udruzi uvijek je veselo i aktivno kao i kutku sreće. Sretni smo što smo se uspjeli pronaći pravi put ka donekle rješavanju naših svakodnevnih problema. Uspijevamo odraditi naše zadaće i naš postavljeni program rada kroz cijelu godinu. Štrihamo stavku po stavku, evo došli smo u ovo predbožićno blagdansko vrijeme adventa kada nam glavnu pozornost uzima organizacija i obilježavanje Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Sve ste dobro rekli, dakle 1992. godine Komitet Ujedinjenih nacija je donio deklaraciju o pravima osoba s invaliditetom. To je za nas jedan izuzetno važan i veliki dokument, alat da možemo tražiti svoja prava na svim razinama do međunarodnih institucija. U većini država potpisnica ova konvencija se poštuje i primjenjuje. Međutim, mi znamo u kakvoj državi živimo, u Bosni i Hercegovini, neuređenoj nekoj dubokoj koja nema zaista senzibiliteta ni razumijevanja za ovu ugroženu populaciju, osobe s invaliditetom i djecu s teškoćama u razvoju, tako da mi moramo raditi i boriti se jednostavno za svoje mjesto pod suncem i tražiti rješenja na svoj način. Na sreću, evo, obilježavamo već 18. druženje povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom Županije Zapadno-Hercegovačke sa sjedištem u Širokom Brijegu, tako da se moramo posebno pripremiti, radujemo se tom danu, naši članovi, naša dječica kroz cijelu godinu pitaju kad ćemo na misu i pjevati. To je za njih izuzetno važan događaj i doživljaj, mada smo mi kroz godinu priličili još dosta druženja u naš program, unijeli i radionica i natjecanja kroz športske aktivnosti, ali evo ovaj dan je vrh našeg
naših aktivnosti i našeg dosega. Na sreću uspjeli smo dokazati da radimo prave stvari, tako da imamo podršku od strane lokalne vlasti grada Širokog Brijega i županije Zapadno-Hercegovačke i svih institucija na prostoru županije Zapadno-Hercegovačke, dok sa federacijom je druga priča pod posebnom točkom, o tome ćemo razgovarati. Tu smo zakinuti, poniženi i do kraja obezvrijeđeni od strane federalnih vlasti i na tom planu moramo se organizirati, nešto činiti više. Evo, Zore, sama si napomenula ovaj problem sa vladom federacije, pa nedavno je došao poziv da u sastavu Unije i organizacija osoba sa invaliditetom spremate organizirati nekakav prosvjed u Sarajevu, je li, pred zgradom vlade federacije. Pa evo, možeš li nam objasniti zbog čega ovaj prosvjed, što točno tražite, evo, zašto niste zadovoljni federacijom? Ja bi se samo prvo prije ovog osvrnula na 18. druženje. Mi imamo i pozvala sve putem medija naše članove da nam se pridruže. Sveta misa 1. prosinca u 16 sati na Širokom Brijegu za osobe s invaliditetom, za nas i naše preminule članove, a u 17 sati imamo kulturno-zabavni program u restoranu La Viva kod Šone u Zavozniku u Širokom Brijegu, tako da ćemo mi bez obzira na situaciju na svoj način dostojanstveno obilježiti ovaj Međunarodni dan osoba s invaliditetom i ujedno 18. druženje, dakle postajemo punoljetni, imat ćemo pravo glasa nešto i više u odnosu do sada, da možemo istupati i pred institucijama i federacijom i županijom kao partneri koji znaju šta hoće, šta rade, šta im treba i u koje, koga zastupaju. Dobro, to je dakle 1. prosinca, to je u četvrtak. Četvrtak, da. Dobro. 16 sati, sveta misa. Pozvali smo našeg fra Branimira Musu da nam vodi misno slavlje. Radujemo se tome jer je on prvo misno slavlje vodio 2005. godine, kada smo se tek organizirali, kada nismo znali šta nas čeka, kad smo krenuli u nepoznato. Dao nam je podršku i vjetar u leđa, nikad to ne možemo zaboraviti. To nam je zaista bila jedna snažna podrška uz načelnika općine Široki Brijeg, tako da smo iz godine u godinu sa svojim programom širili se, rasli, povećavali broj članova, tako da danas imamo na prostoru županije preko 1000 članova, od toga najviše u Širokom Brijegu jer naše sjedište je tu, svakodnevno nam dolaze Širokobriježani, njima je lako, nije zgodno osobama s invaliditetom putovati, tražiti, ali zato mi dajemo informacije telefonom i sve nejasnoće pokušavamo otkloniti, ako ne znamo, pitamo, uglavnom tražimo i radimo na trajnim rješenjima naših članova, poradili smo na obrazovanju jako puno, tu imamo oko 140 asistenata u nastavi, što je nekad bilo nezamislivo. Danas to dosta uspješno i provjereno funkcionira, djeca su zadovoljna, zadovoljni su asistenti, a evo i ministarstvo nas podržava i imamo dobru suradnju, što nam je svakako ide u prilog. Dobro, hoćeš li se sad vratiti na ovo pitanje, na ovaj prosvjed u Sarajevu? Ovako, prije godinu dana primijetili smo da rad federalne vlade, parlamenta i oba doma radi na nekom principu gdje osoba s predznakom neratnih ili civilnih invalida nema nikako. Ili ako se pojave na dnevnom redu, to je nešto površno i neodgovarajuće. Ne donose se zakoni od 2009. godine, naša osnovica za invalidnine je ista, fiksirana,
a znamo kroz sve šta smo prolazili ovih godina, prvo pandemija, sad ova inflacija, divljanje cijena, u proračunu ima novca dovoljno i previše, a nas nema nigdje. Naši predstavnici, Vijeće za osobe s invaliditetom i koordinacijski odbor koji nas je Kobajagi predstavljao, ništa nisu konkretno napravili za nas, jer ovo je teška diskriminacija i velika nepravda da ljudi u ruralnim dijelovima, osobe s invaliditetom, nemaju za osnovne potrebe higijenske potrepštine, a u Sarajevu ovi elitni osobe s invaliditetom imaju džakuzi, masaže, izvoljevaju po restoranima i ogromna sredstva iz proračuna troše. Mi ne možemo više to gledati ni šuti, nismo ni nepismeni, niti neodgovorni, tako da smo uspostavili komunikaciju, jednu mrežu, uniju i organizaciju osoba s invaliditetom i pokrenuli pitanje rješavanja naših problema. Djeca s teškoćama u razvoju, 3 zakona su kao donesena, nijedan nije u funkciji. Razvlače se godinama, nedoročeni su, jednostavno nisu primjenjivi u praksi, samo pišu neke strategije da nešto napišu da bi mogli novce izvući, a u konačnici ništa od tog nema. Jedino jedan dio Sarajeva koristi ta sredstva koja su namijenjena za cijelu federaciju. Nas 14 organizacija se pojavilo da bi išli u borbu za svoja prava, da je dosta nepravde, tako da smo sad iskoristili ovaj dan, 3. prosinac, Međunarodni dan osoba s invaliditetom, da ćemo krenuti u Sarajevo, bez obzira na vremenske prilike ili neprilike, da ćemo se organizirati pred zgradom vlade, mirnim prosvjedom, izraziti svoje nezadovoljstvo, obratiti se javnosti i reći što je sve bilo u zadnje vrijeme i da više tako ne može, da želimo sjesti za stol, razgovarati kao partneri sa odgovornim predstavnicima vlasti iz federacije na donošenju kvalitetnih rješenja. Jedno od tih rješenja je povećanje invalidnina. Drugo, davanje jednokratne naknade. Dijelili su novce kad treba nešto rasporediti ili donijeti u njihovu korist, i oporba i vladajući se vrlo brzo dogovore i donesu odluku. Međutim, kad treba staviti pitanje problema neratnih osoba s invaliditetom, oni to redovito skidaju sa dnevnog reda i ne unose se u taj problem. Možda smo i mi donekle krivi, dugo smo čekali da se ovi naši predstavnici jave na pravi način, da se izbore nešto za nas, ali smo vidjeli da je odzvonilo, zato smo ovaj naš skup nazvali Minut do 12. Kada ćemo se iskupiti masovno iz cijele federacije, pozvali smo i građane, prijatelje, rodbinu da nam se pridruže, da damo svoj glas, pošaljemo svoje poruke kako bi započeli tu borbu. Mi smo svjesni da taj naš problem, imao mi 9 vrlo jasnih definiranih zahtjeva, neće odjedanput naići na plodno tlo, ali mi ćemo biti uporni. Dolazi i proljeće, svako malo ćemo se organizirati, izvesti djecu i razgovarati s argumentima. Mislimo da nemaju izbora, nova vlada nas mora čuti, saslušati i uvažiti naše zahtjeve kako bi postali ravnopravni građani ovog društva, jer to je i smisao i cilj i vjerski, i kršćanski, i ljudski, kako god posmatrali situaciju. Dobro. Ja se nadam, Zora, da ćemo mi u nekoj drugoj emisiji dotaknuti malo još konkretnije ove točke, ove vaše zahtjeve i šta se evo postiglo. Hoćeš nam samo još ukratko reći
Vi ste i također i jedna od prvih udruga koja je osnovala i gospodarsko društvo za osobe s invaliditetom, jer naravno najteže je pronaći posao i učiniti da osoba s invaliditetom postane samodostatna i da može se brinuti sama za sebe. U sklopu ovoga vašeg programa evo djeluje taj kafe bar Kutak sreće u Širokom. Samo evo ukratko, kako to evo funkcionira, koliko osoba zapošljavate i jeste li zadovoljni s podrškom? Da, davno smo došli na ideju da trebamo nešto napraviti na planu zapošljavanja, jer zapošljavanje je krucijalni problem i zdravih, ne samo osoba s invaliditetom. Pošto pratimo rad fonda, vidjeli smo mogućnost da bi mogli uz pomoć Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i podršku lokalnih vlasti nešto napraviti. Krenuli smo sa idejnim projektom, razmišljali i dobili prostor, osnovali gospodarsko društvo za zapošljavanje osoba s invaliditetom. 1.7. prošle godine, točno kako smo i planirali, napravili smo službeno i zvančno otvaranje našeg tog kafića Kutka sreće, gdje smo tada zaposlili 6 osoba. Međutim, danas u Kutku sreće radi 12 osoba s invaliditetom. Svih 12 su osobe s invaliditetom koje rade s velikim zadovoljstvom, sa osmijehom na licu, očekuju goste, primaju svoju plaću, ide im radni staž i tu se družimo, imamo priliku roditelji, obitelji da navrate, da popiju piće i da razgovaraju, da razmijenu svoje probleme, poteškoće, priče i tako. Imamo i 3 radionice koje djeluju u sklopu Kutka sreće tog objekta u bivšem prostoru Centra za socijalni rad kod glazbene škole u Širokom Brijegu, tako da imamo kabinet za rehabilitaciju osoba s invaliditetom, glazbenu radionicu i kreativnu radionicu, volontere, asistente. Zaista nam pomaže dragi Bog da imamo sreće, da okupimo tako fine ljude koji rade bez kalkulacija koliko će dobiti za svoju naknadu, ali bi samo osvrnula se i pozvala građane i sve ljude dobre volje da nas malo češće posjete. Posjeta nije baš na zadovoljavajućem nivou. Pojedinci se pravdaju, ali to je izlika, nije ništa razlog ako se nešto planira, da nismo baš na udarnom prostoru, to je iz centra 3 minute samo. Da nas posjete, jer sigurna sam da je to najslađa kava u gradu koju dobijete sa osmijehom osobe s invaliditetom. Zora, puno ti hvala na ovom iscrpnom izvještaju, na svim ovim bitkama koje vodiš. Već iz prijašnjih emisija, svjedočanstava, susreta znamo da osobe s invaliditetom doista bude ono dobro u nama. Pa se toplo nadam da će sve ovo što vi radite, na čemu se borite, proizvesti još puno dobra i u društvu i u osobama koje vas okružuju, i da će društvo i političari uvidjeti da nije uvijek samo novac najvažniji, nego da je najvažnije zapravo odgojiti dobre ljude. S vama se i ove srijede pozdravlja tehnički realizator Mario Komadina, a vaša urednica i voditeljica doista vam želi srce puno dobrote. Svako vam dobro.